Bolje prva pomoć nego zadnja je projektna ideja neformalne grupe mladih sa područja grada Tuzla usmjerena na podizanje nivoa svijesti mladih ljudi o važnosti poznavanja pružanja prve pomoći, obezbjeđivanja bolje opreme i boljih uslova za vježbanje kardiopulmonalne reanimacije. S tim u vezi, osnovnoj školi Novi grad Tuzla donirana je lutka za KPR. Radi se o donaciji ove grupe mladih ljudi, a uz finansijsku podršku Međunarodne organizacije za migracije BiH. Azra Dedić, neformalna grupa mladih Tuzle. Ovo je jedan divan projekat, jedna lijepa priča sa ciljem da podignemo našu zajednicu na viši nivo, da napravimo nešto za bolje sutra, za mlade, za nas i generacije koje dolaze. Tako da želimo činiti nešto humano i ovo je neki prvi korak ka tom cilju. Donacija je dio projekta pod nazivom Podrška mladima u lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini. Amra Bjelinčević, regionalni koordinator Međunarodne organizacije za migracije BiH na pomenutom projektu, kazala je da je ovo njihov prvi korak ka tome da djeca još u osnovnoj školi savladaju osnove prve pomoći. Danas evo želimo ovdje u osnovnoj školi Novi grad da doniramo i zajedno sa neformalnom grupom mladih jednu od lutki za reanimaciju, gdje je zapravo naš prvi korak u osvještavanju, dakle, mladih osoba, ali i ostalih građana u gradu Tuzla. Nadamo se evo da ćemo doprinijeti da i drugi mladi ljudi našeg grada shvate i nastave ovo što smo mi samo započeli. Projekat će sigurno biti implementiran do kraja oktobra mjeseca, s tim da svakako projekat prati i online kampanja putem društvenih mreža, također pod nazivom kao i projekat Bolje prva pomoć nego zadnja, tako da kompletan projekat očekujemo da ćemo postaviti sa svim temeljima do kraja oktobra mjeseca. Sanela Joguncić, direktorica osnovne škole Novi grad Tuzla, kazala je da je svaka donacija značajna, ali da ova donacija osim materijalne ima i edukativnu vrijednost. Tako da je ova donacija nama i motiv da djecu naučimo pružati prvu pomoć, što je vrlo bitno, i ja sam tako obradovana što je neformalna grupa mladih ljudi prepoznala da mladi ljudi nisu spremni pomoći drugima, ne zato što neće, nego vjerovatno zato što i ne znaju. A ova donacija bit će motiv da osnovna škola Novi grad, pored sekcije prve pomoći, educira i drugu djecu, jer ćemo imati jedno sredstvo koje je jako bitno u pružanju prve pomoći, a to je lutka na kojoj ćemo učiti reanimaciju, i djeca će, svi naši učenici imaće priliku da vide, da na praktičnom primjeru vide kako pružiti nekom unesrećenom prvu pomoć, i to će moći širiti u svojoj lokalnoj zajednici, tako da je taj projekt za nas trenutno jedan od najznačajnijih. Kroz ovaj projekt ovi mladi ljudi žele potaknuti osjećaj povezanosti i pripadnosti sa zajednicom, podići nivo svijesti o važnosti društvenog aktivizma. Naredna škola kojoj će donirati KPR lutku je osnovna škola Mejdan, a zatim će uslijediti i donacija Studentskom vijeću Medicinskog fakulteta Medicus Tuzla.